6. prosinca obilježava se Dan dubrovačkih branitelja. Spomen je to na najteže dane koje su Dubrovnik i svi njegovi stanovnici proživjeli u ratu, ali i na hrabrost branitelja koji su grad obranili. Ove godine uz obilježavanje spomen dana priprema se i koncert Marka Perkovića Thompsona. Potvrdio je to ekskluzivno za Dubrovačku televiziju gradonačelnik Mato Franković. Postoji inicijativa braniteljskih udruga na području grada Dubrovnika da ove godine za 6.12. organiziramo koncert gospodina Marka Perkovića Thompsona. Mi sa njegovim menadžerom i sa njegovim timom u ovom trenutku pregovaramo, nismo još ništa službeno dogovorili niti potpisali, ali daleko smo odmaknuli i ja vjerujem da će uistinu 6. prosinca ove godine na Stradunu zapjevati Marko Perković Thompson. Za mišljenje o koncertu tražili smo i naše sugrađane, a većina ističe kako ga podržava. A nakon dugo godina je opet u gradu, mislim, meni ne smeta, nekima će smetat, drago mi u biti što je tu, neka pjeva, neka se ljudi zabavljaju. Koga voli, voli ga, koga ne voli, ne voli. A što da kažem? Neka on tu dolazi k nama u ovu županiju, posjećuje nas, dobar je gost, pa onda neka tako i ostane. Svakom svoje veselje. Pa ne mislim ništa o tome, nisam baš pratio njegove muzike i to je to. Šta da kažem? Hoćete li ići na koncert? Pa evo, prvi put čujem zato, ali vjerojatno hoću. Pa meni je to drag pjevač i meni je to sviđa. Ja ga volim. A svako neka bira po svom nahođenju. Da je koncert dobra ideja, kaže i gradonačelnik, a Thompsona ističe kao miljenika publike i zagovaratelja mira i ljubavi prema domovini. Mislim da je dobra ideja, jasno je da gospodin Thompson u svojim pjesmama nikad nije isticao svojatanje niti tuđih teritorija, niti oduzimanje bilo čega. Dakle, svojato je mir, ljubav, čuvanje svog vlastitog doma i praga svoje vlastite kuće. Upravo su to naši branitelji radili i upravo zahvaljujući tome i to njihovoj žrtvi 6.12. je proglašen danom dubrovačkih branitelja, stoga ne vidim ni jedan razlog zašto bi se uopće dovodilo u pitanje nastup gospodina Marka Perkovića Thompsona, koji redovno nastupa, vidimo, na području cijele Republike Hrvatske i vidimo isto tako da su njegovi koncerti iznimno posjećeni, a što znači da ga i hrvatski narod voli. Visoki prekršajni sud Republike Hrvatske prije nešto više od 2 tjedna donio je presudu u kojoj je osudio povik za dom spremni u pjesmi Bojna Čavoglave. No Franković kaže, ne vidi zašto na Stradunu ne bismo čuli i to Thompsonovo djelo. Na Stradunu ćemo, siguran sam, čuti pjesmu Bojna Čavoglave koja se pjevala tokom cijelog Domovinskog rata, pjesmu koju smo svi mi pjevali i ne vidim razloga zašto ne bi pjevali u budućnosti. Inače, obzirom kako su pregovori s Thompsonovim timom još u tijeku, te kako ništa nije, kako je Franković kazao, stavljeno na papir, detalji koncerta poput cijene nisu još poznati.